Noća se na Žarkovici dogodio, kako kažu ovdje volonteri i voditeljica utočišta za životinje Sandra Sambrajlo, sumrak demokracije, civilizacije i kulture. 40 i nešto pasa pod okriljem noći u 2:30 iza ponoći odvedeno je kombijima i kamionima u nepoznatom pravcu. Pretpostavlja se da su pošli u 2 azila za pse u kojima navodno nema mjesta, a i ovi ostali koji su ostali na Žarkovici pričaju nam volonteri. U opasnosti su da budu isto tako usred noći odvedeni. Danas poslije podne održava se sjednica gradskog vijeća na kojoj bi se ova točka o izgradnji adekvatnog azila, ali i o uređivanju postojećeg dok se novo ne izgradi, trebala riješiti. U međuvremenu Sandra Sambrajlo je noćas uhićena, pa onda pred zoru puštena, a prosvjednici su u ulici u kojoj živi gradonačelnik prosvjedovali ispred njegove kuće nadajući se da će on izaći. Nakon panike koja je zavladala nasilnim odvođenjem pasa sa Žarkovice i uhićenjem Sandre Sambrajlo jer je pokušala zapriječiti ulaz u utočište, prosvjednici su se prije zore okupili ispred gradonačelnikove kuće. Inače, prosvjed je bio zakazan za jutros na Žarkovici u 8 sati pred sjednicu gradskog vijeća, a kako i zašto su se psi umjesto u dogovorene sate dogodila se sumrak civilizacije. Ovo što se događa nije se događalo na 19. stoljeću kad smo progonili neke druge ranjive skupine. Ja stvarno ne znam što je s našim gradonačelnik, da li je izgubio kompas ili se neke druge stvari događaju, a vezane za teritorij Žarkovice, odnosno izgradnju golfa. Ali što god bilo, ovo je nezakonito, nehumano i necivilizirano. Dogodilo se to da je 50 policajaca, interventne i temeljne policije, došlo oko ponoća. Unatoč tome što smo mi uredno prijavili u zakonskom roku prosvjed, najavljen za 8 sati, tijekom jutra u tom njihovom zapisniku je pisalo da će tijekom jutra doći drugi šinteraji. Napominjem da se radi o šinterajima gdje ih ubijaju nakon 60 dana. Ne radi se o nikakvim azilima koji ih žele prikazati kao veliku ljepotu u kojem će živjeti te životinje. Radi se o šinterajima gdje će biti ubijene. Naravno da smo i građani se sami organizirali, ali i mi prijavili sami prosvjed i organizirali prosvjed, naravno u 8 ura, međutim sve se dogodilo pod okriljem noći. Nisu nam dozvolili, naravno da smo se odmah kad nam je Sandra javila tu su, pokušali prići utočištu, ali nas je policija dijelom nasilnim metodama, dijelom pristojno, kako koga, izmakla. Znači niko nije mogao prići. Gdje je kuća? Ovo je kuća. Koja? Aha, tu gore, mi ćemo ispred vrata doći. Evo ti na sveti Petar poslo! Kažu još jednu krgu u glavu. Imamo jednu genijalnu čvrgu za tebe. Amo. Evo nas. Ajde, izlazi! Ajde da se vidimo, ukaži nam se! Ukaži nam se, Vlahušiću! Sumnjajući u namjere grada, 80-godišnji Marin Sambrajlo uputio se u 2 poslije ponoći do svoje kćeri na Žarkovicu. Zamolio sam Cvijeta da pođemo u Djevore gore. I došli smo u 2, blokiram put preko Brgata i blokiram put od ozgor od grada. I zamolio sam ih da kaže kud idemo. Idete, idemo, govorim ja odmijed večer u kćeri. Odnosno da pojede nešto. Zaista je to istina, nije to laž bila. Ne može, moramo prvo pregledat i ne može. Ako ja čovječe, samo da vidim čijer, da je pozdravim, da je ohrabrim. Ne može. To je naša vlast, zato mi glasamo. Ne znam ko je kreten mi ili oni. To će vrijeme pokazati. Nadam se, vjerujem. Još od čovjeka vidim, radi ovih ljudi vjerujem. Što se sakupili ovdje, što nas podržavaju. Nadam se da će i vlast shvatit koga ima. Cijeli svijet će ti ovo čuti! Prosvjednici i novinari uzalud su čekali da se gradonačelnik pojavi. Što ti njoj tako?
Pa gledajte, naša kandidacijska lista grupe birača je predložila točku koju će se raspraviti o pitanju odvođenja pasa sa Žarkovice i predloženi su određeni zaključci koji su između ostalog tražili od tvrtke Sanitat da podnese izvješće o tome što je sve ona napravila i čime je sve pomagala društvu za zaštitu životinja ovih proteklih par godina. Zatražit će se od gradonačelnika i gradske uprave da azil koji je u izgradnji prošire i naprave ga primjeren za smještaj svih životinja, ali svakako nakon ovog sramotnog čina koji se dogodio pod okriljem noći, koji zapravo govori u prilog što se događa sa psima koji se odvode, zatražiti ćemo se i da svi psi koji su odvedeni i ovaj put, ali i onaj prethodni put se vrate natrag u Dubrovnik o trošku grada Dubrovnika. Na Žarkovici dosad nečuvena tišina. Ušli su na silu, razvalili su kapiju i prvo su počeli pse s ovog područja uzimat. Ja sam čula lavež, bila sam u vrhu i dobila sam već informaciju da ljudi, naši prijatelji i sugrađani ne mogu proći do utočišta zato što su policajci blokirali put od Bosanke i put od Brgat. Sletila sam dole kad sam čula da se nešto događa, oni su već njih počeli hvatati sa omčama, istezati, oni su se derali, krivili. Tad sam blokirala ulaz na drugoj kapiji, pokušala ispriječiti, međutim oni su ušli. Njih je bilo 15-ak otprilike, prepoznala sam doktoricu Filipović iz Kaštela i poslije su mi rekli da su bili ljudi iz Aseka i Šibenik. Dakle, ušli su na drugu kapiju, u srce utočišta i počeli otvarati boksove sa strana gdje živi po 10-15 pasa i hvatali su one koji su im prilazili, koji nisu prepoznali zlo u njima. Ne znam što osjećam. Mislim da se ovo mora danas riješiti. Ovo je pad demokracije, pad civilizacije. Gospodin Vlahušić, gospodin Viška, Kunica i svi oni koji misle i rade na ovaj način trebaju momentalno odstupiti i sakriti se u mišiju rupu i ne pojaviti se više nikad. I bila sam nemoćna zaštititi životinje o kojima brinemo 15 godina. To su naše životinje. Prebolno je bilo slušati krikove životinja koji mole da im se pomogne. Ja sam bila nemoćna i završila sam u marici i u policiji gdje sam provela noć do zore. Volonteri kažu kako su preostali psi još ustreseni od sinoćnje nasilne akcije, a Društvo za zaštitu životinja najavilo je prosvjed u 14.30 pred gradskom vijećnicom kako bi potaknuli vijećnike i njihovu savjest, sve one koji su na prošloj sjednici digli ruku da Sandra Sambrajlo dobije nagradu za volontera godine, na hitno rješavanje situacije, civilizirano najavljuju iz društva, onako kako to priliči Dubrovniku i 21. stoljeću. Ove blagdane darivajmo baštinu. Tražite jedinstvene blagdanske darove za obitelj, prijatelje ili poslovne partnere? Do 31. prosinca iskoristite prigodan blagdanski popust od 20% na sve suvenire dubrovačkih muzeja. Vašom kupnjom podržavate rad dubrovačkih muzeja i skrbite za baštinu. Posjetite nas u Kneževu dvoru svakog dana od 9 do 16 sati. Sretne blagdane želimo Dubrovački muzeji.